Ovdje imamo gospodina koji me snima, dakle, on je mene dosta ružno okarakterizirao na već od veljače u nekoliko članaka, ali u redu. Ovaj put je malo pretjerao, dakle, ja sam digao tužbu, dakle, protiv gospodina Bredburija, koju ćemo primiti uskoro, i to je okej. Okay. Pa ćemo vidjeti šta će biti sa tim.